very nice to be here. Thank you very much, Piosenka. I'm very sad that I have the opportunity to meet you. Drago mi je da je danas ovoga s vama u Hrvatsku. Mislim da se vi uglavnom ova općenita ćete reći ovoga razumijem kad bude više tehnički ovoga. I used to work for a metro organization more than 17 years. Dakle, gospodin Marek inače ranije radio više od 17 godina za organizaciju Metro AG-a. And I remember that more than 10 years I was the member of the group people which prepared the investment here in Croatia. I sjećam se da je prije 10 godina bio jedan od grupice ljudi, dakle, koja je pripremila investiciju za metro. And together with the colleagues from Hungary, i zajedno sa kolegama iz Mađarske, we helped to organize the quality assurance systems. Su pomogli da se organizira sustav kontrole kvalitete unutar, dakle, metro. And the, one of the biggest challenges was how to assure the good quality product for our shelves. Jedan od najvećih izazova je bio kako osigurati dobar proizvod sa dobrom kvalitetom za naše ovoga police. And when I visited now the stores in Croatia, then it's completely different way. I kad je sada, dakle, pogledao storove u Hrvatskoj nakon tih 10 godina, to je jedna sasvim druga priča. Probably would not recognize how big progress was made during these 10 years. They or you? In Croatia, in terms of the quality of the product. Dakle, on nije mogao zapravo čak se načuti kako je veliki napredak što se tiče kvalitete. It's great success for this company on this market. To je veliki uspjeh za ovu kompaniju na ovom malom tržištu. And I think that the customers are very satisfied. I mislim da su ove kupci vrlo zadovoljni. But right now we have the new situation. Ali sada imamo novu situaciju. Croatia is going to be member of the European Union. Hrvatska će postati član Europske unije. And you are facing a lot of the new challenges. I suočavamo se sa novim, dakle, nekakvim izazovima. I have great experience from Poland. What happened when we joined the European Union. On ima velika iskustva u Poljskoj kad je Poljska, dakle, se priključivala Europskoj uniji. And everybody were happy that they can sell their product on the other markets. I svi su dobavljači, odnosno proizvođači u Poljskoj bili sretni što će na drugim tržištima Europske unije i zemljama moći svoje proizvode prodavati. But didn't recognize really that as well other producers from the all other countries can sell product on the Polish market. Međutim, mi su imali na pameti da će zapravo i svi ostali proizvođači iz ostalih zemalja Europske unije također moći prodavati svoje proizvode na poljskom tržištu. And now when we have, for example, some big trade fair, food trade fair, i sad kad imamo jedan veliki sajam, dakle, hrane, then about 70% of the exhibitors, otprilike 70%, dakle, izlagača. I'm from the abroad, not from Poland. Nisu iz Poljske, nego su iz drugih zemalja EU. But it's very good, because it's possible to compare the quality of the product, the packaging. On kaže da je to jako dobro zapravo, jer se može uspoređivati kvaliteta proizvoda i pakiranje proizvoda. And to see how competitive we are. I vidjeti koliko smo stvarno konkurentni. Of course, all customers in whole Europe, naravno svi potrošači u Europskoj uniji, they expect that the product which we supply for the market, oni očekuju da, dakle, proizvod koji je na tržištu, should be the good quality, safety, da bude dobre kvalitete, da bude siguran. And expected that always what we declare, what we sell, we should supply this. I da ono što izjavljujemo na samom proizvodu, da to trebamo i isporučiti, dakle, da oni to dobivaju. For this was invented to assure such a good quality and safety product,
it was invented the standard IFS. Da bi se osiguralo, dakle, takve sigurne proizvode na tržištu, između ostalog, je nastao i IFS standard. And of course, always we have authorities in the country, some inspection and so on. I uvijek u zemlji imamo inspekcije, odnosno druge vrste ustanova koje nam dolaze u inspekciju. Which help to that the producers should fulfill the law requirements. Koji bi trebali zapravo osigurati da proizvođači osiguraju da te proizvode i zahtjeve na samom proizvodu. But it's not enough, and this is normal that this is as well producers use the standards. Međutim, to nije dovoljno i zato se u biti od proizvođača zahtjeva da budu certificirani prema jednom od GFSI, dakle u ovom slučaju pišemo o IFS standardu. I don't talk a lot of the really requirements of the standard because this is professional knowledge and a little, to be honest, boring. Ovoga, on neće puno, dakle, o tehničkim zahtjevima standarda, kao prvo zato što su to tehničke stvari i stručne stvari i da bude iskren i malo zapravo dosadne stvari. But generally we can say that if some producers implement the requirements of IFS standard. Ali općenito, dakle, generalno možemo reći ako je proizvođač uveo IFS standard. And finally to obtain the certificate. I dakle, konačno je dobio i certifikat. That is really good producer. To je stvarno dobar i siguran proizvođač. What is important that standard, all standards, they cover whole food chain, not only processing part, but as well the logistic part, as well what going on the in the stores and during the transport and so on. Ono što je vrlo bitno, što on sad isto spominje, da svi ti standardi ne pokrivaju samo onu osnovnu proizvodnju, nego pokušavaju pokriti cijeli lanac proizvodnje hrane. Dakle, od samog proizvođača sirovine, preko transporta, logistike, sekundarne proizvodnje u, dakle, samom proizvodnom pogonu, sve do isporuke, dakle, proizvoda na polici. IFS is really global standard, not local one in Europe. We are the present in all continents, maybe not in Australia and Africa, but in the in Europe, in North America, South America, China, and so on. Dakle, iako je nastao prvenstveno, odnosno prvo u Europskoj uniji na zahtjev njemačkih i francuskih trgovačkih lanaca, danas je IFS prisutan u cijelom svijetu, osim možda Australije i Africi. Okay. It's more than, we are working with the more than 55 certification bodies. We have in the world more than 1,000 approved auditors. And at this moment, more than 12,000 certified companies. Dakle, u svijetu su ovlašteni 55 certifikacijskih ustanova da certificiraju poduzeća po IFS standardu. Isto tako, vi ne možete samo tako postati IFS auditor. Vi morate proći, dakle, jedan rigorozan ispit. I trenutno u svijetu ima svega nešto malo iznad 1000, dakle, ovlaštenih auditora. I danas je po IFS-u u svijetu certificirano otprilike 12.600 kompanija. U Hrvatskoj 23, evo još jedan. Yeah. And more than 800 retailers and food services like McDonald's, Pizza Hut, and so on, they recognize the standard.
i danas više od 800, dakle, trgovačkih lanaca, ne samo trgovačkih lanaca, nego i maloprodajnih lanaca, kao na primjer McDonald's koji zapravo ima svoje, dakle, proizvodne pogone, priznaju IFS. And every year more companies are certified. I think that this presentation will be provided for you. Then if someone would use the details, figures, they can take later on. Dakle, ovdje su podaci kako svake godine zapravo više kompanija biva certificirani. Ovu prezentaciju, moju prezentaciju ćete dobiti ili ste već dobili na CD-u, pa onda konkretne podatke možete si zapravo vidjeti na CD-u, da sad ne ulazi u ove detalje. We are talking mostly about the food, but as well we should remember that all cosmetics, all detergents, all papers, products which are supply should have the same assurance standard. EFS developed the HPC standard dedicated for this group of products. Iako danas prvenstveno govorimo o proizvodima prehrane, dakle o hrani, isto tako vjerojatno svi svakodnevno koristimo kozmetičke proizvode i proizvode tipa deterđenti s kojima se pere te veš. I IFS je razvio jedan poseban standard, HPC, koji će biti isključivo primjenjiv za takvu vrstu proizvoda. Yeah. And you see on this slide that the biggest retailers like the Walmart, like Carrefour, Auchan, Rewe Group, Lidl, mainly they are presented on your market, they recognize the standard, and this is a good benefit for the producers. If the producers obtain the EFS certificate, then avoid too many audits from different companies. Dakle, ovdje imate također popis kompanija, neki od njih, dakle, glavnih, koji zapravo priznaju standard, odnosno zahtijevaju standard od svojih dobavljača i proizvođača. Vidite i oni koji su na našem tržištu već, dakle, na primjer, Lidl je tu, Rewe, grupa Metro, Coca-Cola, McDonald's i Bila, tako dalje. I zapravo ovaj standard omogućuje jednom proizvođaču da mu ne dolazi od svakih od tih kompanija neko u audit. Dakle, da on stalno plaća audite od tih raznih kompanija. Nego on kad ima IFS, svi oni priznaju da on ima IFS, da je on pod kontrolom jedne centralne ustanove i to je njima dobro. And then that's all brief information. If you will have questions, with pleasure we will answer for any question. Thank you for the attention. Evo, to je sve vezano danas za IFS. Ovo su podaci za kontakt koji isto tako ćete imati na CD-u. I sad vam zahvaljujemo, odnosno ako imate pitanja, slobodno pitajte. It's very good to have such a translator, because he is really professional, even he had more than I said. Rekao je da je bilo dobro što je imao prevoditelj kao ja, ja sam čak dodao nešto što on, recimo, nije. To se razumio. Evo, pitanja slobodno. Pitanja slobodno, ukoliko imate. Možda nisam spomenuo, dakle, kroz naše seminare je prošlo 30-ak naših dobavljača, ukupno više od 70-ak ljudi. Očekujemo, dakle, ako ne i svi proizvođači, da će se većina certificirati, jer su oni i prepoznali tu potrebu. A za onih par koji se neće, pa mislim, velim ono što je upravo spomenuo gospodin Marek, Metrovu neće biti problem uzeti onda iz susjednih nam zemalja te proizvode za naše robne marke koje nam bi u tom slučaju nedostaje.
Možete reći nešto više o samim radionicama, kako će to izgledati, ta edukacija? Trenutno je jedna, dakle, u tijeku. Organizirali smo drugačije, dakle, bilo ih je različito. Bilo je, RVTIF je organizirao dvodnevnu radionicu, gdje se detaljno prolazila svaka točka i svaki zahtjev standarda. Dakle, detaljno se ulazilo u svaku točku, prvenstveno čak i onih standardima takozvanih 10 točaka, takozvanih knockout točaka, koju ako ne zadovoljite, nema šanse da prođete, možete zadovoljiti svih ostalih 208, ima ukupno 281 zahtjev, ako padnete na jednoj knockout točici, na primjer predanosti uprave, koja je recimo prva knockout točka, nećete dobiti, nećete proći, nećete dobiti certifikat. Zatim smo organizirali sa SGS-om jednodnevne radionice, koje nije bilo naravno tako detaljna, ali se opet za proizvođače je bilo, dakle, korisno da dobe nekakvu informaciju. I ova današnja radionica koja je organizirana od treće certifikacijske kuće, od ISACET, traje svega 3 sata, ali je više koncipirana kao neka prezentacija. Ovo je danas, dakle, ukupno 6. radionica i ako će biti potrebe, još nismo spremni organizirati još. Dakle, prema odazivu, naravno, naših samih proizvođača, naših vlastnika. Koliko u prosjeku traje proces stjecanja certifikata? E da, to vam zavisi od veličine tvornice i zavisi što točno hoćete certificirati. Dakle, vi ako uvodite IFS, ne morate certificirati cijelu tvornicu. Možete certificirati samo onu liniju na kojoj radite točno određenu robnu marku. Tako da to zavisi od poduzeća do poduzeća, ali obzirom da je HASAP, koji je zapravo osnova takvog jednog standarda, a koji je danas već zakonska obveza u Hrvatskoj, uključite još sve one ostale, dakle, sustave i parametre koje sam rekao. Ako je predanost uprave stvarno snažna, mislim da ne bi trebalo biti problem da se u roku od nekakvih 5 do 6 mjeseci malo tako. Eto opet, dakle, isto je vezano za to, zavisi koliko imate veliku proizvodnu liniju i koliko linija želite certificirati. Ali uzmimo prosjek da recimo imate nekako poduzeće od 100 zaposlenih, certificirate jednu liniju i da vam audit traje 2 dana i da ne morate dovoditi auditora izvana. Naime, obzirom da sam rekao da ne možete samo tak biti IFS auditor, onda za onu proizvodnju za koje nemamo stručnjake, odnosno za koje certifikacijske kuće nemaju auditore u Hrvatskoj, morate ga dovesti izvana pa vam to još poskuplje, ali recimo da je, dakle, u Hrvatskoj, da ga imamo i da certifikacijska kuća može baviti audit nekakvih 2 dana, ja bih rekao nekakvih 1500 do 2000 eura da bi to bila nekakva cijena. Problem u količini, recimo, za vaše rodne marke, da neki proizvođač na proizvodi može dovoljno? U količini ne, ali ono što smo imali problem, s obzirom da sam rekao da ih 2 puta godišnje analiziramo, znali su malo fulat u recepturi. Pa su, ne znam, malo dodali u kobasice previše masti, ili ne znam, malo bilo premalo file, ili ne znam, tako nešto. Ali naravno, proizvođač koji mi to biti dogovara naša nabava, koji ne može zadovoljiti naše količine unaprijed koje mi zahtijevamo, taj vjerojatno neće biti niti odabran. Naravno, u budućnosti ćemo birati one koje su certificirane. Samo jedno pitanje mi baš vezano uz ovo. Koje hrvatske proizvode Metro prodaje u svojim dućanima izvan Hrvatske? To bi sad bila cijela lista. No, znači više. Ima ih više, dakle, više proizvođača je steklo već uvjete, dakle, da ih prodaje vani. Ne samo kao što mi imamo, dakle, lokalni projekt ovdje, pa smo ih uspjeli plasirati u druge Metro zemlje vani. Isto tako i mi se znamo priključiti nekoj drugoj Metro zemlji koja je pod svojim, dakle, okriljem razvila nekakvi svoj proizvod pod jednim od brendova i mi se samo zapravo toj zemlji priključimo kao što se oni mogu
navrati. Ja ih sad ne znam na pamet, dakle koliko ih ima, ima ih puno. A to je više pitanje za odjel vlastitih marki koji je to zapravo. Jel, dakle, posao kontrole kvalitete u Hrvatskoj je da ima pod kontrolom naše dobavljače. Koji je zapravo za hrvatsko tržište. Koliko oni izvoze, po meni u biti nije toliko pitanje, ali podatak ako budete, ako vas jako zanima, možete mi poslati mail. Ja sam jučer pričali u redakciji da se radimo prije od nekih 4-5 proizvoda, koliko je bilo. Više je sada, sad je ali ovoga, možete mi poslati mail pa ću vam taj podatak obrušiti. Dakle, pitat ću pa ću vam točno. Spomenuli ste neku logističku pomoć domaćim proizvođačima koju Metro namjerava pružiti kroz ovaj program, da se, znači, u sustavu Metro njihovi proizvodi plasiraju, znači... Da, naravno, automatski čim, dakle, vi ovoga ste u našem, dakle, čim oni proizvode za Metro, oni automatski steknu pravo da se plasiraju proizvodi i u drugu Metro zemlju. Međutim, ne u Europsku uniju. Zašto ne? Zato što jednostavno naši dobavljači trenutno nisu certificirani. Dakle, ono što trenutno imamo najviše suradnju je zapravo sa Metro Srbijom, gdje je dosta proizvoda gdje zapravo se plasiraju. Osim možda rijetki primjeri gdje su naših, dakle, 15 proizvođača koji su već certificirani, oni eventualno već izvoze van. Ali opet velim, znam da ima jedan proizvod koji se sigurno izvozi u Austriju, ali sad velim, ne bih ulazio u detalje, ali točne ovoga podatke nemam, pa ne bih htio sad onda reći nešto što nije točno. Dobro, ono što je kolegica pitala, da li namjerate na neki način lobirati kao Metro Hrvatska za hrvatske proizvođače da unutar Metro mreže, znači, ne budu ograničeni samo na ovo tržište regije, nego da... Da, ne treba to shvatiti kao nekakvo lobiranje. Automatski Metro je povezan, dakle, sve Metro zemlje imaju jedan sustav koji se zove e-sourcing, gdje je u biti u toj bazi je naveden svaki on-brand, dakle, proizvod koji se proizvodi u pojedinoj zemlji. Dakle, svaka Metro zemlja ima tome pristup i može naći, dakle, u toj bazi, aha, vidi, gle, Metro Hrvatska ima taj proizvod koji bi nama bio jako interesantan. Ajmo ih pitati da li taj proizvođač koji radi za njih može u količini, naravno, zadovoljiti ovoga našeg.